Dobar dan. Gotovo u trenu, prava jesen je stigla na naše prostore, što je rezultiralo značajnijim padom temperature. U sredu nas očekuje promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Na sjeveru će u jutarnjim satima biti magle po kotlinama ili niske oblačnosti. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od minus 1 do 14, dok će se najviša dnevna kretati od 14 do 24 stepena. U glavnom gradu nas očekuje smjena oblaka i sunčanih perioda. Duvaće slab vjetar promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 11, najviša dnevna 22 stepena. Budite uz nas i s jutra i ostanite uz kanal Adria Televizije.